Sveti hram u Jeruzalemu postoje trgovački centar umjesto mjesta štovanja. Šest, sedam, osam, devet, deset, dan. Dva, dvajst tri, dvajst četiri, pet, Moja kuća će biti kuća molitve, a vi je pretvoriste u razbojničku jazbinu. On želi istjerati moje životinje. Stani, zaustavite ga! Zovite stražu! Zovite stražu! Pošto je narod proglašavao Isusa kraljem, počela je rasti opozicija među političkim i crkvenim vođama.